Dobran večer i u temi dana. Večeras o promjenama na trenerskoj klupi Rijeke. Kako smo izvijestili u našem sportskom dijelu, Josip Kuže novi je trener Bijelih Skantrida, a naš gost je dojučerašnji ili do današnji trener. Čućemo sada Milivoje Bračun. Dobra večer, dobro večer. Došli. Dobro večer. Gospodine Bračun, vi imate ugovor do lipnja, međutim, evo, niste više trener Rijeke. Jeste li dobili ugovor, odnosno raskid ugovora i zašto? Pa, nakon dugog odovlačenja na svoje zadovoljstvo dobio sam taj raskid ugovora. Danas u 4 sata, tako da možemo sa svojim advokatom moramo vidjeti sve šta piše u ugovoru, zbog čega sam dobio otkaz. Kažete sa svojim zadovoljstvom, na svoje zadovoljstvo. Što to znači? Pa dobro, ova dva dana baš nije nogometna drama. Više, malo se više taktizirao. Ja sam tražio odmah nakon razgovora poslije utakmice u Čakovcu, kad sam razgovarao sa gospodinom Ježićem i sa Marinkom Koljaninom, svojim direktorom i bivšim, da više neću voditi ekipu. Ja sam tražio da mi pismeno daju odluku, onako dakle, kako oni ide. Oni su to vama priopćili, to je došlo oni, s njihove strane. Oni su priopćili mi to, ja sam tražio normalno pismenu odluku, pošto imam ja važeći ugovor do 6. mjeseca i rekao sam u nedjelju da sam zakazao trening, dok nema odluke, da ću ja voditi ekipu kao važeći trener. Dobro, s kojim razloženjem ste vi dobili taj otkaz? Naime, koliko ja pratim nogomet, vi nemate, barem iz moje ovakve perspektive, tako loše rezultate. U zadnje tri utakmice, koliko znam, ste dva put pobijedili, u prvenstvu jednom odigrali neriješeno na gostovanju, poraleženi ste od Dinama do duše, ali ko nije? Neobično je što ste nakon pobjeda dobili otkaz. Malo je čudno, malo je malo paradoks. Manje više sve smo bazirali cijeli klub utakmicu protiv Belupa, šta očekujem. Govorite ja mislim, utakmici tako, koja je utakmica, na programu Preksutra. Tako, protiv Koprivnice, sve se bazirala na to, bazirala se forma, cijela sezona uvisila je toj utakmici, ekipa se dizala, tako smo i pripremili da se diže i da u sredu bude kvalitetna i fizički. I mislim, na prvenstvu da kako ne možete računati, pa ste onda se tako, kupu okrenuli. Bez daljnjega. I lovili smo formu baš za tu utakmicu. Nažalost, šta je zbog čega je došao razasni, ne mogu, osim onog odluke koje piše, da zbog loših rezultata, da više ne mogu biti trener Rijeke. Rijeka, mogli bismo reći, voli mijenjati trenere. Vi ste drugi trener Rijeke u ovoj sezoni. Što možete reći, evo, od 10. mjeseca ste na toj funkciji, na trenerskoj funkciji bili. Što se promijenilo nabolje, što nagore? Evo, kako vam to izgleda iz ove perspektive? Pa, hrvatski nogomet manje više 99% slučaja uvijek dolazi treneri kad su loši rezultati. Tako sam ja i tu imao sudbinu da dođem u Rijeku kad je bila treća od ozdola, kad je imala samo 7 bodova, kad je Šibenik bio četvrti, pa nam je bilo 10-11 bodova. U tom momentu situacija je bila, što se tiče Rijeke, kaotično, zbog toga što se išlo na prvo mjesto, da će se parirati Dinamo. I nakon te situacije rekli smo prvo ono što je nam je bitno kup i u prvenstvo da napravimo jednu selekciju u zimi, da pomladimo malu ekipu, da osvježimo ekipu i da bi na proljeće napravili kvalitetnu ekipu. Čelnici kluba kažu da je puno novca potrošeno na kvalitetne igrače koji su došli u kluba, da se to ne vidi na igri. Ne bi se složio sa time. Mogu kazati da je 8 igrača otišlo od kluba, od toga je samo Rubil zadržao prvoligašku igračku sudbinu, ostali su ostali po malim sredinima. Znači, ja sam zadužen bio od predsjednika da vodim taj prelazni rok, znači je Rubil jedini koji je bio nezadovoljan sa situacijom, pošto je bio taj Tonjito na toj poziciji, bio nezadovoljno i momku smo omogućili da ide u drugu sredinu. Ostali svi igrači, osim Ivanova, koji je plaćena odšteta, ja mislim 130.000 evra, i Novakovića, gdje ja nisam sudjelovao, nego je predsjednik zna uvjete, ostali Štrok je došao slobodnih papira, Vučko je došao slobodnih papira, mladi igrači iz Kvarnerske područja tamo, Malkić i Junuzović su došli sa slobodnim papirima i ovaj, kako se zove, i zadnji koji je došao još Vučko isto sa slobodnim papirima. Znači, manje više svi igrači, osim dva igrača, su došli sa slobodnim papirima. Prigovaraju mi loše stanje u slačionici. Što to znači uopće i kako bi trebalo biti stanje u slačionici? Da pače, u slačionici je izuzetna atmosfera bila, izuzetna zbog toga, jer kad trenik zbog loše slačionice, on sigurno gubi. Ako je jedni igrači koji imaju u Čakovcu ima temperaturu i traži da igra, i Vučko koji je bio, spremali smo ga samo utakmicu za Hajduk, rekao ne, ja ću igrati zbog toga jer je šefu važno da se pobjedi, jer se atmosfera osjetila da
da se spremaju promjene i znači mnogi igrači su htjeli igrati tu utakmicu, a normalno da u svakoj slačionici uvijek ima 2-3 nezadovoljnika. Kad smo kod atmosfere, kakva je atmosfera među navijačima, evo nakon ovih promjena? Imate li kakvih informacija, jeste li se čuli s nekim? Pa dobro, uvijek ima pobornika za ili protiv. To je bilo i bilo, uvijek su navijači bliže rezultatu. Mislim da je Rijeka na dobrom putu ovo proljeće, da bude kvalitetna. U srijedu, je li tako finale? Da, ja vjerujem da bez obzira na sve vi želite dobro Rijeci da uspije i u kupu i u prvenstvu. Previše sam vezan uz igrače i vi igrači uz mene, da njim ne bi želio sve najbolje i da normalno da Belupu prođu. A vi osobno, što vas čeka, pregovori sa klubom, sa Rijekom, a dalje imate li već? Ja mislim da je to stvar pravnika i mislim ja ono što znam, to znam raditi na terenu, to sam kroz klub dokazao. Imate li već kontakte za novi posao negdje? Nemam, ja mislim svi treneri ovo kako svi, kad obe svi imaju neke klubove, kad treba, niko nema klub. Eto, ništa. U svakom slučaju želimo vam puno uspjeha i dalje u trenerskom poslu. Hvala lijepo. I hvala vam na gostovanju u Dnevniku Nove TV.